Dobro vam veče u BDC vijestima. Evo pregleda događaja dana. Otopljenje u odnosima unutar skupštinske većine. Počele javne rasprave o budžetu distrikta. Održan glavni pretres u predmetu za ubistvo mladića iz Brčkog. Banja Luka, postignuta saglasnost o zakonu o policiji. Šok na izborima u SAD-u, Cruz nokautirao Trumpa. Završen je sastanak skupštinske većine Brčko distrikta koji je organizovan s ciljem pokušaja rješavanja krize u koju su zapale izvršna i zakonodavna vlast u Brčkom. Iako nije bilo konkretnih dogovora, naznaka za mogućnost prevazilaženja krize ipak ima. Za razliku od jučerašnjeg dana kada su izjave bile poprilično žestoke i beskompromisne, danas su, ako je suditi po onome što je kazano nakon sastanka, svi pomalo stali na loptu. Izražavajući nadu da se krenulo putem pronalaska rješenja koji bi zadovoljio obje strane, predstavnici i srpskog i bošnjačkog naroda u vlasti su kazali da doza optimizma ipak postoji. Ja se iskreno nadam da ćemo naći rješenje. Predstavnici iz reda srpskog naroda su predložili da radimo budžet, da radimo zakone, to je zakon o nelegalno stečenoj imovini, zakon o zviždačima, fiskalne zakone, zakon o podsticaju u privredi, zakon o podsticaju u poljoprivredi i smjernice zakona za izmjeni dopune zakona o visokom obrazovanju. Znači, to smo predložili da radimo, a ovo paralelno da se dogovaramo. Mislim, to je jedan samo od predloga. A ovo, ako sam rekao, znači ima predlog jedan iz reda srpskog naroda i bošnjačkog naroda, mislim, ne bi vam te predloge iznosio sad, znači nisu oni definisani, nisu saglašeni, tako ne bi vam iznosio. Očito je dogovoreno i kako u buduće izlaziti u javnost o pojedinim problemima, a pogotovo kada je u pitanju, kako reče zamjenik gradonačelnika Brčkog, postavljanje ultimatuma putem medija. Osjećam da bismo mogli doći do rješenja u petak, kako bismo, dakle, obezbijedili uslove da vlada počne raditi na redovnim sjednicama, da okončamo ovu započetu sjednicu i da pristupimo rješavanju i mnogih drugih neizmjerno važnih pitanja i tema koje su značajne za lokalnu zajednicu i ispunjavanju naših obaveza i prema građanima distrikta i naših obaveza prema državi Bosni i Hercegovini. Da svi pomalo, dakle, odstupe od svojih početnih pozicija kako bi, evo, dakle, kao odgovorni ljudi, potisnuli u stranu neke i lične sujete i krenuli konačno raditi posao za koji smo plaćeni. A hoće li biti plaćeni ili ne, odlučit će prvi čovjek distrikta, kojemu očito nije mrsko zaustaviti plate sebi i članovima vlade. Ja sam dao direktor direkcije, to sam rekao, nalog da ne može isplatiti plaću članovima vlade dok mu ja izričito to ne odobrim. Za razliku od ministara, poslanici u Skupštini mogu biti mirni jer njihove plate nisu dovedene u pitanje. Poslanici će dobiti platu u januaru iz razloga toga što je poslanike birao narod, a vladu je birao gradonačelnik. Prema tome, poslanici će dobiti platu. Bili plaćeni ili ne, razgovarati o problemu moraju, tim više što ih supervizor, iako u zaleđenom statusu, ipak prati. Supervizor prati pomno ovu situaciju u Brčkom i iskazao je svoju zabrinutost ovim stanjem i očekuje od političara Brčkog distrikta punu odgovornost naspram potreba stanovništva i svu odgovornost naspram pozicije Brčkog distrikta u euroatlantskim integracijama i u odnosu na ostatak Bosne i Hercegovine i traži od nas jednu punu dozu razumijevanja u cilju postizanja kompromisa. On će i dalje nastaviti pratiti ovaj događaj oko rješavanja ovoga problema. Koje će poteze poduzimati, ne znam, ali prati pomno svaki korak. Nakon današnjeg sastanka i otopljenja odnosa iz vijećnice su svi izašli sa uvjeravanjima da bi već u petak na ponovnom sastanku moglo doći do dogovora o početku kraja ove krize u distriktu. Počele su javne rasprave o prijedlogu budžeta Brčkog distrikta za 2016. godinu.
Prva je održana u mjesnoj zajednici Potočari, a druga u Domu kulture u Brčkom. Iako se očekivao dobar odziv građana, ova javna rasprava okupila je jako mali broj predstavnika mjesnih zajednica i nevladinih organizacija. Javne rasprave za cilj imaju da građani upute prijedloge koji bi eventualno mogli naći svoje mjesto u budžetu distrikta. Sudeći po prijedlogu ovogodišnjeg budžeta koji im je ponuđen na analizu, građani i nisu pretjerano zadovoljni na koji način su sredstva raspoređena. Budžet je svaki sličan kao jaje jajetu, malte ne 50% stavki je faktički prepisano bez nikakve analize ili nekog detaljnog proučavanja. Tako da imamo mnogo primjedbi na ovaj budžet, smatramo da nije razvojni, smatramo da je više, vidi se iz njega da dolazi izborna godina i tako je i napravljen. Malte nekad pogledate stavke u budžetu, može se tačno odrediti i za koje stavke stoji koja stranka. Mi mislimo da je budžet otprilike prepisan iz prošle godine, u većini slučajeva s tim da ima tendenciju daljnje povećanja potrošnje, odnosno izdvajanja za plate i troškove zaposlenih. Taj procenat je daleko veći nego prethodnih godina i bojimo se da je i ovaj budžet u stvari potrošački, a ne razvojni. Ne vidimo pomaka u dijelu onoga što je predviđeno strategijom razvoja za Brčko distrikt. Ugovore o dijelu, znači ugovore o dijelu su u odnosu na prethodnu godinu povećani za skoro 500.000 konvertibilnih maraka, tako da se postavlja pitanje opravdanosti, znači zaključivanja ugovora o dijelu, jer znamo da ugovore o dijelu, znači oni su regulisani zakonom o obligacionim odnosima, a ne zakonom o radu, pa se postavlja pitanje i same legalnosti tih ugovora. I naravno ovim putem pozivam znači vladu Brčkog distrikta i sve one koji su odgovorni da ugovore o dijelu znači svedu na najmanji mogući minimum kako bi recimo ta sredstva koja su predvidjeli za ugovor o dijelu preusmjerili u neke druge recimo u neke druge tokove kao na primjer recimo zapošljavanje. Sudeći po onome što su građani govorili tokom javne rasprave, mnogo je problema u različitim mjesnim zajednicama, a njihovo rješenje se u ovogodišnjem budžetu, kažu, ne nazire. Ja dolazim iz mjesne zajednice Klanac, koja je jedna od najvećih prije ratnih mjesnih zajednica. Ono što nas boli, recimo da je to jedna od najzapuštenijih mjesnih zajednica. Dok se neka mjesna zajednica Klanac koja je bila najbrojnija i možda najveća mjesna zajednica, sad je spala na jednu prosječnu mjesnu zajednicu, seosku mjesnu zajednicu. I ono što nas boli, recimo da neki dobijaju svake godine za jedan te istu tematiku recimo dobijaju po dva ili tri puta u toku godine pare, a neke mjesne zajednice ne dobijaju ništa. Mjesna zajednica Cerik je, znači znate svi gdje se nalazi, to je znači prvi susret građana Bosne i Hercegovine sa distriktom, ta mjesna zajednica je zapostavljena, nemamo javnu rasvjetu čitavom glavnom prometnicom, nemamo autobuska stajališta, nemamo riješen pitanje vodosnabdijevanja, imamo jako, jako puno problema. Mi smo mjesna zajednica koja je tek 2015. dobila zgradu mjesne zajednice i dobila prve metre pješačke staze. Tako da smo jako nezadovoljni. Javne rasprave i imaju za cilj da članovi komisije čuju zamjerke na prijedlog budžeta. Iako mnogi smatraju drugačije, one tvrde iz komisije nisu samo formalan čin. Nije formalno. Mislim, iskreno mogu reći da neke stvari građani koji sugerišu, neke stvari imaju u budžetu, pa ne mogu da kažem, ali evo da kažem da 50% se sigurno ubaci u knjigu budžeta sugestije građana. Sigurno da nije formalno. Javne rasprave su planirane tokom cijelog mjeseca februara. Ukupno ih je 20, a posljednja će biti održana u mjesnoj zajednici Grčica. Danas je pred Osnovnim sudom Brčkog distrikta održan glavni pretres u predmetu protiv optuženog Ristić Gorana, koga tužilaštvo Brčkog distrikta tereti da je kao saizvršilac 23. maja 2015. godine između 4:04:10 u Brčkom na podmukao ili svirep način lišio života 23-godišnjeg mladića Miloša Droca, čime je počinio krivično djelo ubistvo. Na današnjem pretresu započelo je izvođenje dokaza sa slušanjem 5 svjedoka optužbe, dok je za nastavak pretresa, koji je zakazan za 10. februar 2016. godine u 10:30, određeno sa slušanje još 6 svjedoka.
U ovom predmetu sud je unaprijed odredio termine za glavni pretres jer se optuženi nalazi u pritvoru od 23. maja 2015. što zahtjeva hitnost u postupku. Zajednička komisija Narodne skupštine Republike Srpske i Vijeća naroda RS-a za usklađivanje zakona, propisa i akata danas je u Banja Luci postigla saglasnost o zakonu o policiji i unutrašnjim poslovima RS-a. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao je da je zajednička komisija prihvatila 5 amandmana Kluba Bošnjaka koji se odnose na nacionalnu zastupljenost u MUP-u RS-a prema popisu stanovništva iz 1991. godine. Naveo je da na sjednici nije prihvaćen amandman Kluba Bošnjaka u kojem se navodi da direktor i zamjenik direktora policije RS-a ne mogu biti iz istog konstitutivnog naroda. Predsjednik Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda RS-a Mujo Hadžiomerović kazao je da je Klub Bošnjaka odustao u ovom momentu od svog drugog amandmana, ali da ne vidi razlog zašto nešto što je praksa u federaciji i na nivou BiH ne može biti riješeno na isti način i u Republici Srpskoj. Nastavit ćemo o vijestima iz naše zemlje. U proteklih gotovo 11 godina rada suda Bosne i Hercegovine više smo puta bili u teškim situacijama, imali vrlo komplikovane predmete, predmete od javnog i medijskog interesa. Međutim, ne pamtim da smo ikada bili izloženi ovakvoj vrsti pritisaka, ocijenila je predsjednica suda Bosne i Hercegovine Medžida Kreso. Nikada se nije iznosilo toliko neprovjerenih informacija, neistina. Nikada se toliko otvoreno nije pokušavalo uticati na pravosudne institucije. Stvorila se jedna generalno nepovoljna klima koja nikome ništa dobro ne može donijeti. Čak ni prijetnje referendumom koji je već 2 puta najavljivan nisu nanijele toliko štete, jer i da je održan ne bi imao obavezujući karakter s obzirom na to da je riječ o neustavnom djelovanju. Međutim, posljednja orkestrirana hajka na pravosudne institucije na državnom nivou kulminacije pritisaka na naš rad, kazala je Kreso. Poručuje da odgovorno tvrdi da će sudije raditi svoj posao isključivo primjenjujući zakone naše zemlje i u to nemate razloga sumnjati. Predstavnici Demokratske fronte i Socijaldemokratske partije predstavili su utorak u Mostaru svoje viđenje rješenja za taj grad koje se temelji na 3 načela, i to na načelu jedinstvenog grada, multietničkim izbornim jedinicama i institucionalnoj zaštiti svih naroda koji žive u Mostaru. Tim bi rješenjem, tvrde, u potpunosti bilo poštovana odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Prema njihovom zajedničkom rješenju, odnosno izmjenama postojećeg statuta, u gradu Mostaru bi, za razliku od prethodnih 6, bila formirana 3 gradska izborna područja, i to sjever koji bi birao 5 zastupnika u gradsko vijeće, centar koji bi birao 10 vijećnika, te jug koji bi birao 3 vijećnika. Ostalih 17 vijećnika biralo bi se na području grada kao jedne izborne jedinice, takozvane gradske liste. Tako bi gradsko vijeće i dalje imalo, kao i po važećem statutu, 35 vijećnika, a nijedan konstitutivni narod ne bi mogao imati više od 15 vijećnika. S ovakvom instalacijom izbornih područja poštovale bi se obje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na način da adekvatan broj birača bira adekvatan broj vijećnika, smatra iz SDP-a i DF-a. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici utvrdila nekoliko nacrta za izmjene i dopune zakona, od kojih se izdvajaju nacrt zakona o dobrovoljnim penzionerskim fondovima, prijedlog za izmjene i dopune kaznenog zakona, te izmjene zakona o suzbijanju korupcije i organizovanog kriminala. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je na sjednici u Sarajevu utvrdila i parlamentu federacije uputila nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o leasingu, čiji je cilj jačanje tržišta leasinga. Tužiocu posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine predala su se 2 osumnjičenih za ratni zločin. Jedan osumnjičeni odazvao se pozivu za ispitivanje, a drugi je došao iz Republike Hrvatske i predao se pravosuđu Bosne i Hercegovine, saopšteno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Navedeni osumnjičeni su pod istragom zbog zločina nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti u Koštanoj bolnici u Stocu. Tužilaštvo je navelo kako će više informacija biti proslijeđeno uskoro. Isplata januarskih penzija će početi u petak 5. februara i po dosadašnjem koeficijentu 1,816, saopštio Federalni zavod penzijsko-invalidskog osiguranja. Odluku o tome donio je Upravni odbor zavoda, prema kojoj će iznos najniže, zagarantovane i najviše penzije ostati nepromijenjen. Najniža penzija iznosi 326,17 konvertibilnih maraka, zajamčena 434,90 konvertibilnih maraka, dok najviša penzija iznosi 2174,48. konvertibilnih maraka. Pratite BDC vijesti. U nastavku gledajte.
Stoparić demantuje pisanje pojedinih portala. Nikada nismo isplatili 3 miliona godišnje za prijevoz učenika. Šok na izborima u SAD-u. Cruz nokautirao Trumpa. Konferencijom za novinare šef odjeljenja za obrazovanje u Vladi Brčko distrikta želio je demantovati pisanje pojedinih brčanskih portala vezano za prijevoz učenika u distriktu Brčko. U ugovoru koji je svojevremeno potpisan sa prevoznikom ni u jednom trenutku nije spominjan tačan broj učenika za koje se plaća prijevoz, kako je pisao lokalni portal, tvrdi šef odjeljenja za obrazovanje. Broj od 3721 učenika je naveden kao okvirni broj u tenderskoj dokumentaciji, a svi ponuđači su na osnovu tog broja mogli dostaviti svoje ponude. U okvirnom sporazumu se ne spominje ovaj broj, nego iz njega proizilaze pojedinačni ugovori za svaku godinu, te se ni u njima ne pominje taj broj, pojašnjava šef resornog odjeljenja. Odjeljenje vrši plaćanje prijevoza na osnovu stvarnog broja prevezenih učenika. I taj broj varira iz godine u godinu, ali se znači plaća na osnovu tačno prevezenog broja učenika. U pisanju još jednog portala navodi se da se godišnje izdvaja preko 3 miliona maraka za prijevoz učenika, što Stoparić također demantuje, pojašnjavajući da je okvirnim sporazumom zaključenim na 3 godine definisana okvirna vrijednost ovog posla i ona iznosi 2 miliona i 750 hiljada maraka po godini. Iznose koje je odjeljenje platilo po godinama, znači na osnovu stvarnog broja prevezenih učenika, je sljedeći. U 2015. godini plaćeno je prijevozniku za usluge prijevoza 2.415.856,34 konvertibilne marke. U 2014. godini iznos koji je plaćen prijevozniku za usluge prijevoza jeste 2.484.031 konvertibilna marka. I tako redom, u 2013. 2.480.000, u 2012. 2.250.000, u 2011. 2.397.000, imam podatak za 2010. godinu, 2.419.000 konvertibilnih maraka. Iz svega navedenog, tvrdi Stoparić, se vidi da odjeljenje nikada nije platilo ni ukupan iznos predviđen okvirnim sporazumom, a kamoli preko 3 miliona, kako to pišu portali. Stoparić nadalje pojašnjava da je sporazumom predviđena korekcija cijena koja se radi na osnovu kretanja cijene goriva na tržištu, te da je jedino ona uključena u eventualnu izmjenu cijene prijevoza učenika. U prošloj godini je vršena korekcija cijene 3 puta. U okvirnom sporazumu su utvrđeni tarifni razredi kada je u pitanju cijena mjesečne karte i njih ima ukupno 6. I na osnovu ove korekcije cijene goriva mijenja se i cijena mjesečne karte ovih tarifnih razreda. Stoparić ponavlja da je Odjeljenje za obrazovanje u decembru prošle godine uputilo dopis prevozniku da potpiše godišnji ugovor, što je prevoznik odbio, nego je to učinio samo za januar 2016. godine. Unatoč brojnim sastancima, prevoznik nije ispoštovao okvirni sporazum te traži izmjene, iako je članom 10 precizirano da se sporazum ne može mijenjati nakon zaključivanja. Mi ćemo svakako u novoj tenderskoj dokumentaciji koja će ići u ovoj godini, znači, uvažiti sve primjedbe, znači, i prevoznika. Nije nam zaista želja da neko posluje sa gubitkom, znate, ali znači sve primjedbe koje su opravdane u skladu sa zakonom ćemo uvažiti i bit će dostupne svim ponuđačima. No, prijevoz za ovu godinu i dalje je upitan. Kako će se ovaj problem riješiti još uvijek je neizvjesno. Jedino je poznata činjenica da je Odjeljenje za obrazovanje, obzirom da do danas prevoznik nije potpisao ugovor, obavijestilo pravobranilaštvo distrikta kako bi ono preuzelo potrebne mjere u cilju zaštite interesa Brčko distrikta. Ted Cruz, senator iz Teksasa, pobjedio je na unutarpartijskim izborima republikanaca u američkoj državi Iowa i nadječao milijardera Donalda Trumpa i senatora iz Floride Marka Rubija. Među demokratama bivša prva dama i državna sekretarka Hillary Clinton i ljevičar Bernie Sanders su u tijesnoj trci.
Kruzova pobjeda je težak udarac za Trumpa, koji je prema anketama mjesecima vodio u trci za republikansku predsjedničku nominaciju, bez obzira na kontroverzne izjave o ženama i manjinama. Iowa je u fokusu pažnje već nekoliko mjeseci, jer u toj državi počinju stranačka glasanja za izbor predsjedničkog kandidata za izbore u novembru. Ipak ne znači da će pobjednik glasanja imati suštinsku prednost, mada to glasanje može da uobliči dalju trku. Još nekoliko svjetskih aktualnosti u nastavku BDC vijesti. Zvaničnici Španije potvrdili su da je registrovan četvrti slučaj zaraze virusom Zika u ovoj zemlji. Testovima koje je obavio Nacionalni zavod za mikrobiologiju potvrđeno je da je jedan muškarac bio zaražen ovim virusom. On je izliječen u regionalnoj bolnici u Mursiji. Španac srednjih godina, čiji identitet nije objavljen, potpuno se oporavio i nije zarazan poslije tretmana kojem je podvrgnut prije 2 sedmice. On se zarazio tokom boravka u inostranstvu, ali nije rečeno u kojoj zemlji. Ostala 3 slučaja u Španiji povezana su sa ljudima koji su potovali ali u zemlje Latinske Amerike. Svjetska zdravstvena organizacija je preporučila da posjetioci i stanovnici zahvaćenih područja, a naročito trudnice, preduzmu mjere da bi izbjegli ujede komaraca koji prenose virus Zika. Proizvođač lijekova Sanofi Pasteur pokrenuje istraživanje sa ciljem da razvije vakcinu protiv ovog virusa. U njemačkom gradiću Lomar policija je uhapsila Sirijca koji je boravio u izbjegličkom kampu zbog optužbe da je svoje 3 djece bacio kroz prozor. Incident je policiji prijavio slučajni prolaznik koji je vidio kako djeca padaju na ulicu sa jednog od prozora u izbjegličkom kampu u Lohmaru. 2 djece je zadobilo teške povrede i helikopterom su prebačeni u obližnju bolnicu, dok je 3. dijete zadobilo lakše povrede. Teže su povrijeđeni 5-godišnji dječak i njegova sestra. Sirijac koji ima 35 godina uhapšen je na mjestu događaja, dok specijalni odred policije istražuje slučaj. Njemačka kancelarka Angela Merkel pozvala Evropsku uniju da produži sankcije protiv Rusije zbog aneksije Krima na zajedničkoj konferenciji sa ukrajinskim predsjednikom Petrom Porošenkom. Ona je rekla da sankcije Rusiji moraju ostati na snazi sve dok ona u potpunosti ne primjeni mirovni sporazum iz Minska. Porošenko je rekao da je Rusija nedavno poslala vojnike i oružje na istok Ukrajine, što prijeti krhkom mirovnog dogovoru. Predsjednik Europskog savjeta Donald Tusk danas je predstavio javnosti ključne predloge reformi koje bi trebalo da obezbijede ostanak Britanije u Europskoj uniji, uključujući opciju da ta zemlja na 4 godine ukine isplatu socijalne pomoći migrantima, kao i zaštitne mjere za države koje nisu članice eurozone. Britanski premijer David Cameron, koji želi da bude postignut dogovor između zvaničnog Londona i Brisela, kako bi već u junu mogao da održi planirani referendum o članstvu Britanije u Europskoj uniji, izjavio je da Tuskovi prijedlozi pokazuju stvarni napredak, ali da još ima posla. Tusk je također predložio mehanizam putem kojeg 9 članica Unije koje ne koriste euro kao valutu mogu da izraze zabrinutost i da dobiju neophodna razuvjeravanja u vezi odluka koje donese eurozona. On je međutim istakao da taj mehanizam ne može da posluži za stavljanje veta niti odlaganje hitnih odluka i dodao da o uslovima za pokretanje tog mehanizma treba da se razgovara prije samita Evropske unije 18. i 19. februara, kada bi trebalo da bude postignut konačan dogovor između Evropske unije i Britanije. U ovom izdanju BDC vijesti toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.